očekujemo objavu tijekom današnjeg dana ili u idućoj sedmici. Vlada je bespotrebno slala odluku ponovno odborima za poljoprivredu. Ja sam na to upozoravao na vladi da nema potrebe jer smo pribavili mišljenja odbora prije, ali je vlada odlučila da to pošalje. Odbori su se očitovali upravo onako kao što sam i ja rekao, da su prije dali mišljenja i da nemaju potrebe ponovno davati mišljenja. Nakon što smo dobili odgovore odbora, premijer je potpisao program, on je otišao u ovoj sedmici na objavu i vjerujem da ako ne danas, onda iduće sedmice će biti objavljen. Objavom programa se stvaraju pretpostavke za daljnje korake. Nažalost, na prošloj sjednici vlade je usvojen moratorij od 45 dana da se ne mogu stvarati bilo kakve obveze za proračun federacije. Ja sam glasovao protiv te odluke jer sam smatrao da u ovom trenutku poljoprivreda je u jako teškom položaju, preko pola godine se kasni sa isplatom određenih poticaja i da dodatnih 45 dana u vrijeme kad počinje proljetna sjetva, kad poljoprivrednicima trebaju novci da bi mogli posijati ono što trebaju, obraditi zemlju koju trebaju, ali nažalost vlada je odlučila drugačije i stavila je moratorij 45 dana, tako da tek nakon 45 dana ćemo moći donositi rješenja i isplaćivati bilo kakva sredstva poljoprivrednim proizvođačima. Ja planiram tražiti na prvoj narednoj sjednici vlade, koja bi trebala biti u idućoj sedmici, da ukinemo tu odluku, jer usvajanjem zakona u parlamentu koji je bio uzrok da MMF kasnije i ne isplaćuje sredstva federaciji, je sada otklonjen i mislim da ćemo doći do ukidanja te odluke i da ćemo moći promptno donositi rješenja i isplaćivati poticaje u poljoprivredi.